Dobar dan i dobrodošli u 15. epizodu ZKD druškanja. Ja sam Ana i moj današnji gost je Mihael Bili, novi predsjednik Zagrebačkog knjižničarskog društva. Mihaele, čestitamo ti i želimo ti puno uspjeha u budućem radu. Hvala lijepa, Ana. Mihael je moj kolega u uredništvu društvenih mreža ZKD-a i mi već dugo lijepo surađujemo i Mihael je knjižničar u knjižnici Sesvete. Jel bi se možda predstavio našim slušateljima koji te ne poznaju toliko dobro? Može. Za one koji me ne znaju, ja sam Mihael Bili, novoizabrani predsjednik Zagrebačkog knjižničarskog društva i evo sa Anom već sam 4 godine, mislim, cca otprilike u uredništvu društvenih mreža. Inače radim kao informator na odraslom odjelu u knjižnici Sesvete, tamo sam već 7 godina zaposlen, a aktivni sam član Zagrebačkog knjižničarskog društva već otprilike 4 godine. Van radnog vremena isto bavim se u zadnje vrijeme modeliranjem i izradom maketa, bicikliram, ali sad zbog ovog lošeg vremena spremio sam bicikl na tavan i premalo čitam u zadnje vrijeme. Dao sam si baš otprilike 5 knjiga da ću pročitati do kraja godine, ali sam dosta u zaostatku, tako da vidjet ćemo što Još će ti je biti. ostalo malo vremena. Jako malo, da. Mislim da ću morati smanjiti knjige. Dobro. Možeš li nam reći nešto o svojem dosadašnjem iskustvu u struci, kako te je pripremila za ovu novu ulogu? Pa zapravo mislim da sam imao dosta bogato iskustvo. 2017. godine počeo sam sa stručnim osposobljavanjem bez zasnivanja radnog odnosa u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici. Tamo sam odradio godinu dana staža i imao sam sjajnog šefa Sandi Antnica koji me zapravo proveo kroz sve odjele i dao mi je jako velik, širok opseg posla koje se bavi u knjižnici, makar je on zapravo u odjelu koji nije vezan za knjižničarstvo, znači u odjelu marketinga komunikacije. I baš dok sam došao tamo, on mi je rekao, gledaj Mihaele, sad si u najvećoj knjižnici u Republici Hrvatskoj, tu možeš puno toga naučiti, ali možeš puno toga naučiti van knjižničarstva. I stvarno sam imao priliku puno toga raditi, od rada na WordPressu, izradi web stranica, vezano isto i za društvene mreže sam puno toga radio, bio sam član nekoliko programskih odbora, tako da mislim da sam već tada onda se počeo malo više isto razvijati i vidjeti zapravo da ima više od knjižničarstva. Nakon toga krenuo sam raditi u knjižnicama grada Zagreba i tu sam radio u knjižnici Sesvete gdje sam i sad isto, gdje sad radim. I odmah nakon mjesec, dva otprilike, šef me posjeo i rekao je, on je trenutno postao voditelj i prebacuje zapravo meni cijeli svoj projekt Kulturni četvrtak u Sesvetama. I to je zapravo jedan malo širi program koji se bavi sveobuhvatnom kulturnom aktivnošću na odraslom odjelu. I tu sam isto jako puno naučio, znači morao sam sam baviti se marketingom, morao sam organizirati razna promotivna događanja, razna kulturne aktivnosti, voditi ih također, morao sam slagati svoj budžet koji smo prijavljivali na grad Zagreb, tako da već tu imao sam dosta velik angažman zapravo od početka i tome sam se počeo i dalje razvijati. I mic po mic isto, krenuo sam, postao sam urednik društvenih mreža knjižnice Sesvete. U tom nekom periodu isto također sam se javio na natječaj jer se tada otvorila se zapravo uredništvo društvene mreže u Zagrebačkom knjižničarskom društvu, tako da sam i u to onda ušao. I malo po malo isto došao sam sad do ove pozicije, sada gdje sam se onda javio za predsjednika Zagrebačkog knjižničarskog društva. Imao sam već onda lagano dosta iskustva i htio sam si postaviti neki novi izazov. Tako da rekao sam zašto se ne bi okušao na tome. Isto bio sam dosta znatiželjan i mislim da to mogu i umijem napraviti, tako da sad sam na toj poziciji. Pa definitivno jako dobar trening. I sve se Je, nekako uokružilo u jednu dobru priču. slažem se. Sigurno ni znao da će ti se sve tako poklopiti, da ti to sve treba baš. Pa, ima nekad, sad evo, trenutno sam
možda nisam ni pola godine na mandatu, isto dosta je dinamično. Znači imam dosta toga na što moram paziti i na što moram koordinirati. Odmah čim sam došao, nastojao sam se što više povezati sa svim ostalim radnim grupama i sa uredništvima. Do sad sam bio samo aktivan član uredništva društvenih mreža. Tu su i ostala radna tijela od novih informacijskih stručnjaka do sad novo osnovane radne grupe za građansku znanost u knjižnicama, tu su ZKD biciklisti, tako da ima tu puno grupa koje sam htio biti dio i tako da mogu vidjeti čime se oni točno interno bave, kako im mogu dodatno pomoći, kako bi ih mogao isto i osnažiti i kako bi mogli zapravo i kao društvo u potpunosti ići prema naprijed i bolje surađivati. Iako je friško, kakva su ti dosadašnja iskustva u novoj ulozi? Pa dosta dinamično. Odmah nakon skupštine nastojao sam se što prije sazvati upravni odbor, tako da upoznam svoje kolegice iz upravnog. Također moja kolegica tajnica Lorena i blagajnica Ljiljana, sa njima sam isto imao sastanak, tako da smo onda definirali smo neke osnovne stvari i krenuli smo u novi posao. Nastojao sam isto što prije se organizirati tako da mogu se odmah upoznati sa svim ostalim članovima i uredništva i radnih grupa. Tako da tu su pozitivni dojmovi stvarno, znači svi su me lijepo primili, imao sam izvrsnu komunikaciju, makar ona je bila dosta, još uvijek je sveobuhvatna, tako da imam tu dosta dinamično iskustvo i to mi je isto dosta zanimljivo, jer prije sam bio samo član uredništva društvenih mreža, a sada u biti imam sveobuhvatan uvid zapravo u sva ostala društva, to jest sve ostale grupe i uredništva, tako da mi je to sad izvrsno iskustvo. Zvuči jako, jako uzbudljivo i da je potrebno puno organizacije. Pa je. U biti uvijek, naravno, treba prioritizirati, imaju nekakve zadatke koji treba podhitno riješiti, neki mogu malo čekati, tako da jako je tu bitno dobro organizirati stvari, ali moram stvarno pohvaliti svoju tajnicu Lorenu, isto, znači ona drži me na dobroj špazi, tako da uvijek mi podsjeća me ako na nešto sam slučajno ili zaboravio ili na nešto što treba ukazati, tako da uvijek smo na istoj strani i uvijek znamo kad nešto treba odraditi. To je izvrsno. Najbolje je kad se možete dobro nadopunjavati. Dobar timski rad je stvarno idealan. Stvarno si. Dobro. A za budućnost, da zagrebemo malo, koje promjene ili inicijative planiraš realizirati možda u svojem mandatu? Pa mislim, promjene, ne bih rekao da društvo sad treba neke promjene, mislim da stvarno ide u dobrom smjeru. Sva radna tijela i uredništvo stvarno rade super svoj posao, znači mislim da svi članovi su jako kreativni, svi su jako vrijedni i stvarno mislim da smo jedno od najaktivnijih društava u Republici Hrvatskoj i da zapravo svi mogu od nas učiti na primjerima dobre prakse. Što se tiče možda nekih inicijativa recimo ili novih stvari, pa sad kako iduće godine obilježavamo 50 godina društva, mislim da bi bilo lijepo zapravo to proslaviti. Imao sam sastanak sa upravnim odborom i došli smo do zaključka da bi bilo dobro napraviti u vrijeme iduće skupštine koja će se održati 16. lipnja, da napravimo unutar nje i okrugli stol na kojem ćemo isto održati određene panel rasprave, video pozive i ostala predavanja i radionice. Ići ćemo možda u više nekom smjeru gdje ćemo vidjeti kako smo prije izgledali, znači neku prošlost društva, provući to kroz sadašnjost i zapravo budućnost društva. Jer zapravo ako pogledate, naše sve radne grupe su jako aktivne, znači mi zapravo sami krojimo budućnost svoga društva i to bi bilo lijepo prikazati. Definitivno, da. Da. Imamo se čemu veseliti. To definitivno. Pa da. I veselimo se rođendanu i druženju na skupštini. Dobro. A što misliš, postoje li neka specifična područja u kojima bih htio vidjeti veću potporu? Pa sad evo, nedavno baš kako sam ja zapravo bio dosta dugo član uredništva podcasta ZKD Druškanje, tako da uvijek smo imali situaciju gdje bi recimo posuđivali svoju tehničku opremu. Kolegica Sanja uvijek je znači posuđivala od Ivane i ostalih kolegica svoje digitalne fotoaparate s kojima bi snimali. Uvijek smo se nekako kao
ne bih rekao mučili, uvijek smo mi uspjeli to sve ishendlati, ali bilo bi lijepo da imamo neku svoju opremu koju bi mogli recimo da koristiti i koja bi mogla zapravo biti korištena i za ostale aktivnosti, recimo i uredništva društvenih mreža i ostalih radnih tijela koje bi možda htjeli njih koristiti. Tako da sam došao na neku inicijativu da bi se mogao prijaviti na program Grada Zagreba ili na Ministarstvo kulture. Znači oni imaju dosta javnih poziva prema kulturi gdje se mogu takve stvari prijaviti. Već je dokumentacija bila gotova, ali zapravo nisam čitao ona sitna slova gdje je pisalo da u biti tehnička oprema može sačinjavati samo 15% cijelog budžeta, tako da mi onda već tada program ne bi prošao. Sad trenutno aktivno se bavim time da nekako pronađem sredstva gdje bi mogli onda kupiti novu tehničku opremu, malo isto gledam nekakva sponzorstva možda sa nekim firmama, pa radim sad intenzivno na tome da u biti nam dam tehničku potporu za ostale podcaste i ostale događanja. To bi nam definitivno jako olakšalo. Slažem se, da. Da. I smanjilo neke poteškoće. Pa da, tako Nadamo da se držimo palčeve. Da prođe, da, nadamo se da bi nam moglo proći. A što misliš po pitanju suradnje sa drugim knjižničarskim institucijama i društvima? Slažemo se da je važna. Jel smatraš da bi ju negdje mogli pojačati, da nešto treba dodati, ubaciti? Pa mislim, svaka suradnja je uvijek dobra. Znači, mislim da se trebamo uvijek povezivati i trebamo održavati i različite aktivnosti sa ostalim društvima, tako da možemo učiti jedni od drugih. Što se tiče isto institucija, mislim, mi imamo jako dobru suradnju, recimo i sa Filozofskim fakultetom u Zagrebu. Sad unatrag 2 mjeseca isto imali smo 2 odlaska. Jedan, recimo, gdje su kolegice iz Nisa se predstavile na tribini svoj rad i svoje životne puteve. Zatim jučer kada će ovaj podcast biti sniman, ali imali smo isto sad nedavno odlazak kod profesorice Ivane Hebran-Grgić na njezin kolegij gdje smo onda studentima prikazali naše društvo, gdje smo prikazali isto naša tijela i to je, mislim da se studentima jako svidjelo isto, tako da opet tu imamo neki zalog i za budućnost. Što se tiče isto društva sa ostalim regionalnim društvima, tu isto mislim da trebamo surađivati i trebamo raditi, tako da ću svakako isto nastojati aktivno potaknuti tu suradnju. Zvuči super. Mi nismo imali tijekom studija predstavljanje društva i to mi zvuči baš jako, jako dobar korak. Pa da, tu se slažem isto. Mislim, ja isto se sjećam, mi smo imali smo, ja mislim, studentsku praksu i tu smo stvarno isto mogli naučiti neke stvari, ali mislim da je isto super da studenti isto mogu vidjeti, jer vrijeme studiranja je dosta kratko i oni studenti budu brzo došli na područje rada, a uvijek je lijepo da mogu se bolje informirati, a i u konačnici da mogu isto biti aktivni članovi Zagrebačkog društva, čak i ako su studenti. Pa sigurno, da. Njima je to još i bolja i brža ulaznica u tržište rada. Pa je, mislim, jer mi već imamo zapravo određeni studenti već jesu i aktivni članovi društva i uredništva društvenih mreža, na primjer, tako da već je tu lijepo da se oni mogu razvijati, pronalaziti svoj put i da mogu onda već vidjeti što im paše i prije svega isto mogu se i povezivati sa ostalim knjižničarima. Tako da mislim da je to jako bitno da mogu iz njihovog primjera isto vidjeti u koje knjižnice bi možda više pasale, koje više ne i tako da mogu dalje aktivno raditi na tome. Definitivno se slažem. A što bi želio da šira javnost, naše slušateljstvo, bolje razumije o ulozi našeg društva, a možda i knjižničara? Pa mislim da je u biti bitno mi kao društvo i potičemo razvijanje knjižničarske struke i prije svega čitanje knjiga i ljubavi prema književnosti. Tako da mislim da je bitno da javnost uvidi, da vidi zapravo koliko toga radimo i koliko populariziramo samu knjigu, književnost i sve što ide uz to, zapravo i samo knjižničarstvo. Jer zapravo mislim da dosta dugo su ljudi i javnost vidjeli knjižnicu samo kao mjesto susreta sa knjigom, tamo gdje će samo moći posuditi knjigu i to bi bilo to, ali mi pružamo puno više od toga. Opet mi kao društvo možda
ne utječemo izravno, znači mi nismo knjižnica, ali mi okupljamo ostale knjižničare i samim time ako smo aktivni kao društvo, naši članovi će isto biti aktivniji i oni se mogu razvijati, znači mogu pronalaziti Zagrebačko knjižničarsko društvo kao mjesto svog profesionalnog i osobnog razvoja i kao takvi u biti oni će bolje obavljati posao u svojoj lokalnoj zajednici. Znači ima puno knjižnica i puno različitih poslova koje knjižničari rade, ali ako će oni raditi bolje, isto javnost to bude uvidjela. Mislim, mogu reći nekoliko primjera. Sad recimo nova radna grupa za građansku znanost u knjižnicama. Znači oni su sad tek počeli s radom, ali kao prisustvovao sam na nekim njihovim sastancima, sad na prvom zapravo sastanku i već imaju 2 projekta koje će biti idealna. Znači oni će biti ne smijem pričati o tome, ali recimo to su projekti koji zapravo se budu osjetili u javnosti. Znači javnost će imati kontakta s njim i mislim da je to izvrsno. Zatim novi informacijski stručnjaci. Znači oni su imali toliko zanimljivih projekata i javnost je mogla recimo to vidjeti i u medijima i u društvenim mrežama i mislim da to može samo potaknuti ljude da se više bave, znači sa knjigom, knjižničarstvom i da možda više vide kao knjižnicu kao mjesto susreta gdje mogu biti involvirani u sve ostalo. Definitivno dobra inspiracija za širenje ljubavi i znanja. I to je na tragu također mojeg idućeg pitanja što sam te htjela pitati što misliš, koje bi bile najvažnije vještine i kompetencije koje knjižničarima danas trebaju? Pa mislim, ovako sad ću reći općenito, cjeloživotno učenje, kao i svima nama, jer sad tehnologija je otišla toliko daleko i toliko brzo se razvija da biti moramo ići u korak s njom, inače nas samelja u biti. Tako da i to nije ništa, knjižničari u biti nisu iznimka. Ono što smo mi učili na studiju i mislim isto moram pohvaliti i profesora da oni stvarno isto idu u korak s vremenom i nastoje se prilagođavati svoj kurikulum sa rastućom tehnologijom, ali i nakon studija mi moramo sami sebe obrazovati. Znači isto kao što sam rekao možda na početku, mi smo zapravo jack of all trades, kako se kaže. Znači, osim što smo knjižničari, moramo biti marketinški stručnjaci i dizajneri, promotori, moramo se i tehnički obrazovati. Znači, ima toliko tih aspekata, mislim ja sad pričam sa aspekta narodnih knjižnica, isto sa svog vlastitog iskustva, ali siguran sam da svaki knjižničar recimo u specijalnim knjižnicama i ostalim školskim knjižnicama pogotovo moraju imati širok opseg znanja. Zato je tu i bitno Zagrebačko knjižničarsko društvo, jer u biti ono nam nudi mjesto gdje se mi možemo povezati. Jer u biti nitko nije otok, kako se kaže. Svako se mora povezati i mora biti, niko nije svemoguć. Tako da, ako znate više ljudi, uvijek ćete naći neku osobu koja možda se susrela sa određenim problemom koja vam može pomoći. Opet, s druge strane, unutar društva možete se razvijati. Mislim, imamo i ZKD forum, znači koji ima toliko različitih tema koje su zapravo aktualne, koje nam pomažu da možemo se snaći u nekim situacijama, da možemo neke nove stvari naučiti i mislim da je to zapravo najbolji način da te sve stvari napravimo, da budemo zapravo u korak sa vremenom. A opet što se tiče i samih mladih i toga kako ćemo mi doprijeti do njih, jer uvijek kao knjižari nastojimo dopirati do novih generacija. Ali opet što se tiče recimo samog društva, znači samom tom inovativnošću i našim novim aktivnostima, u biti uvijek možemo reći da se uvijek zalažemo za to da ćemo biti zanimljivi i budućim generacijama. Definitivno se slažem s tobom. Networking nam je jako važan, jako koristan i daje dobrobiti i za posao, i za struku, i za razvijanje, i za povezivanje, i profesionalno i osobno. Apsolutno, da. Hvala ti, Mihael, na ugodnom razgovoru. Nema na čemu, isto. Ti želimo puno uspjeha u budućnosti sa projektima. Hvala. Lijepi pozdrav do iduće epizode ZKD društvene.